Strašna se tragedija dogodila u Međimurskoj Kotoribi. 20-godišnja vozačica, majka dvoje djece, izgubila je nadzor nad vozilom i udarila u kameni stup koji se nalazi na križanju. Automobil se zapalio, vozačici, nažalost, nije bilo spasa. Koliko su objekti uz ceste uistinu opasni za promet, u priči Ivice Grudičeka. Na ovom je mjestu poginula 20-godišnja Ana. Iza sebe je ostavila dvoje djece. Velikom je brzinom udarila u sakralni spomenik. Već je bila mrtva, nažalost. Uspjeli smo nekako to. Auto je od siline udarca. Farovi su bili na drugoj livadi čak to. Moram naglasiti da se ovakve teške prometne nesreće na području Kotoribe rijetko događaju. Naime, u posljednjih 5 godina u Kotoribi se dogodilo ukupno 20 prometnih nesreća. No, što takav spomenik radi usred raskrižja? Odgovornosti svi dižu ruke. Načelnik tvrdi, pokušali smo ga izmjestiti, ali zato trebamo odobrenje konzervatorskog ureda, jer je pil iz 17. stoljeća. Bila je namjera kad se pred 8-9 godina srušil taj isti pil, da se premijesti na ovu parcelu iza koja je općinska, da se tamo uredi prostor i sve, da mještani mogu tu i sjediti i zabavljati se. Zašto nije realizirano to? Pa nisu dozvoljeli kao da je tu taj zaštićeni spomenik. A gotovo da i nema mjesta na sjeveru Hrvatske gdje se uz ceste ne nalaze kapelice, spomenici, križevi. Tako je u Vidovcu, Varaždinskoj županiji. Tu je spomenik trpećem Isusu sagrađen u 17. stoljeću. Nesreća je bilo, pa rade na zaštiti. Sama signalizacija još u potpunosti nije završena. Znači, vodi se striktno o tome briga da, znači, prometna sigurnost bude i dalje na visokom nivou. Izljetanje posebnih nije bilo dugo vremena, bilo je nekih manje nesreća, ali to u davnoj prošlosti. No, bez ikakvih dozvola i odobrenja, uz ceste ničuju ovakvi betonirani, ali i mramorni spomenici koje su podignule obitelji stradalih u prometu. A ova cesta od Varaždina preko Nove Vesi pa do Ladanja svojedobno je prozvana i cestom smrti. Naime, nakon njenog asfaltiranja svako malo dogodile su se teške i tragične prometne nesreće, a u 10 godina poginulo je 5 osoba. U prometnoj nesreći poginuo je prijatelj Branka Pajtaka. Svakodnevno prolazi pored spomenika uz cestu. A dečki su se dopali, teren izlazak, vidiš kakvi su ovi tu putovi, ne čiste se tragovi od traktorov, nosi se zemlja po cesti. Doletali su, malo su se dopali, odletali auto i poginuli su. Iako je spomenik obitelj napravila kao sjećanje na tragediju, policija tvrdi da mu tu nije mjesto. Moramo ceste graditi i štititi na način da one trpe pogreške vozača i činjenicu da na svakom dijelu ceste, a poglavito ako se radi o nekoj opasnoj dionici ceste, zavoju ili slično, ako neko sleti, cesta mora biti građena na način da koliko toliko ublaži te posljedice koje se mogu dogoditi kod prometne nesreće. Takve spomenike bi trebali maknuti oni koji ceste održavaju, no to nitko ne želi napraviti, jer kako su nam poručili, tema je osjetljiva. A u studiju Hrvatske uživo pozdravljam profesora Željka Marušića, prometnog stručnjaka. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Je li se ova tragedija trebala dogoditi? Ova se tragedija na ovakav način nije trebala dogoditi zato što nakon izlijetanja cesta je na određeni način trebala oprostiti grešku vozačice. Nažalost, ona se zabila u masivno kameno raspelo i to ishod je bio tragičan, a on nužno nije takav trebao biti. Već sam čula da ste govorili o tome da europske ceste opraštaju vozačima svoje pogreške, a mi imamo prometnice koje ne opraštaju nama naše pogreške. Što to znači? Što je ta zona izlijetanja koja u stvari trebala biti ta sigurnosna mreža koja bi ulovila vozačicu da ne pogine, nego da bude puno manja ozljeda? Temelj sigurnosti na cestama u Europskoj uniji, u Sjedinjenim Američkim Državama, su odredbe koje su u Europi definirane projektom Eurorap. To je da ceste opraštaju grešku. Volio bih to malo objasniti. Dan koji je dramatično promijenio automobilsku povijest je 1. svibnja 1994. kad je poginuo Ayrton Senna, jer je on, njemu je pukao upravljački sustav i on je izletio u područje gdje nije bilo zone izlijetanja, zabio se u betonski stup. Nakon toga više nitko nije poginuo, osim nesretnim slučajem jedan vozač Bianchi
koji je poginuo jer se tu našao traktor. Međutim, 99. je Europska komisija donijela te propise na europske ceste i to je dovelo do veliko povećanje sigurnosti. Možemo li mi uopće komparirati Formulu 1, spomenuli ste Senu, sa prometnicama? Sve ono što se, i Formula 1 je zbog toga i zamišljena da ono što se utvrdi u Formulu 1 se poslije primjenjuje na običnim cestama. Sva revolucionarna rješenja o sigurnosti prvo su tamo testirana. Dakle, zone izlijetanja u motosportu više niko ne gine upravo zbog zone izlijetanja. To znači da sve prometnice treba biti riješene tako da u zoni izlijetanja gdje auto može izletiti pod inercijom ili u zavoju utjecajem bočne sile, to je vanjska strana, da tamo gdje logično može izletjeti, da nema nekakva trafostanica, nekakvo stablo kuća. Ili, pa gledajte, ako je kuća, betonski blok, onda se to treba zaštititi. Dakle, ono što se ne može ukloniti, to se treba zaštititi, treba odgovarajuću signalizaciju i smanjiti brzinu. Ali ni u kom slučaju, kad radimo cestu, ne smije se dozvoliti da se nešto postavlja sa strane, što može masakrirati vozače. Oprostite, Hrvatska ima jedan zanimljiv slučaj za motocikliste, da su ograde previsoko postavljene, tako da tijelo podleti i onda ga presječe onaj vertikalni stup. To su male stvari koje donose velike probleme. Ovo je zvučilo zaista grozno. Dakle, imamo problem i sa previsokim ogradama. Imamo problem, nerijetko vidimo na cestu, uz cestu drvorede, križeve, pilove, kapelice, betonske blokove. Tko je odgovoran za to da mi nemamo takvu sigurnu zonu izlijetanja kakva je propisana u Europskoj uniji? Osnovni problem je što niko sustavno ne vodi problematiku cestovne sigurnosti. Ja apeliram već više od 10 godina da to preuzme Ministarstvo prometa i da niko ne smije ništa raditi na cestama bez odobrenja Ministarstva prometa. Imamo apsurd da vi možete primjerice u Međimurskoj županiji napraviti sami što hoćete. S druge strane, da bilo ko hoće položiti vozački ispit i kaže da će voziti samo u Međimurskoj županiji, ne može to napraviti. Dakle, treba iz jednog mjesta upravljati cijelim sustavom i striktno se držati tih pravila. Ali to se ne radi. Zašto? Pa trebate pitati ministra, sam savjetovao više puta da preuzme kontrolu, ali rješenja su poznata. Trebamo samo primijeniti mjere koje provodi Europska unija sustavom od 99. Treba popisati točno sva ta mjesta, ima otprilike 5 do 6 tisuća opasnih. I svako pojedinačno riješiti. Ima više načina. Ali ne bih rekla da je to tako jednostavno. Zemljište na kojem je sada stajao ovaj betonski križ u koji se vozačica u Kotor bi zaletila je crkveno. Ljudski život je iznad svega. Kad je izravna životna opasnost, neko treba izuzeti sva pravila i zaštititi ljudski život. To je problem također pravosuđa koji bi trebalo to provesti. Ja kao prometni stručnjak ne mogu reći kako riješiti pravni problem, ali treba to riješiti odmah. Da ima volje, moglo bi se dijalogom riješiti, mislite? Mislim da bi to trebalo napraviti uredbom. Ponavljam, dobro, ako je nešto smrtno opasno i pogibelno, to je iznad svih propisa i to mora se riješiti odmah ili treba zatvoriti cestu ako se ne može riješiti. Hvala vam lijepa što ste bili gost Hrvatske uživo i što ste nam pojasnili gdje je naš problem i zašto mi imamo 60% veću razmjernu smrtnost na cestama od prosjeka Europske unije, a uložili smo gotovo jednako novca razmjerno. Hvala vam lijepa još jedan put. Hvala vama.